Ivan Bogavčić je povjesničar umjetnosti, predavač na Filozofskom fakultetu. Diplomirao je u Zagrebu, magistrirao u Zagrebu, a tu je postao i doktor za razglednice. Tema njegova doktorata proizašla je iz hobija, ali je rezultat ozbiljna istraživanja. Prije 15-ak godina u jednom praškom antikvarijatu otkrio je mnoštvo razglednica hrvatskih gradova. Poslije ih je počeo tražiti po Hrvatskoj i cijeloj Europi. Počeo je obilaziti specijalizirane sajmove i sakupio ih nekoliko tisuća. Postao je ozbiljan kolekcionar i upustio se u neizvjestan znanstveni pothvat, naslovljen Počeci razglednica u Hrvatskoj. One se skupljaju i zbog različitih razloga koje su više istraživačke prirode. Znači, zbog povijesti mode, povijesti arhitekture, povijesti urbanizma, povijesti uopće komunikacije. Najvrednije su stare razglednice u kamenotisku koje imaju neki dekorativni element, a sve su proizašle iz Austro-Ugarske dopisnice. Ubrzo nakon uvođenja 1869. počele su se ilustrirati. Ljudi su ih prihvatili i postale su unosan posao. Na prvim primjercima u Hrvatskoj slike su turističkih mjesta i lječilišta, poput Opatije Rijeke. Ivan je pronašao podatke o njihovom tiskanju u novinama iz 1889. Tada su se određivali danas ustaljeni motivi. Trg, crkva, zgrada od povijesne i kulturne važnosti. Najčešća tiraža bila je 500 do 3000 primjeraka, ali takve su stručnjaku najmanje zanimljive. Njega će privući i manje poznat krajolik ili poseban način izrade. Zbog maštovitosti i duhovitosti na razglednice su stavljane mnoge aplikacije. Jednostavni federčići koji će glumiti, recimo, rep od psa ili razglednice rađene od pravog perja koje prikazuju pticu ili razglednice gdje je prava kosa ljepljena na žensku figuru ili razglednice gdje je umetano ogledalce gdje evo između dva, evo, hoćemo li se sastati i treći magarac, onaj koji gleda. Svaka dobrostojeća europska obitelj s početka 20. stoljeća imala je album razglednica. Među prvim skupljačicama u Hrvatskoj bila je barunica Vera Nikolić. Njoj je mama za Božić 1901. poklonila album. Koncipirala ga je kao putovanje po cijeloj zemlji, jedan je od rijetkih sačuvanih u cijelosti. Kako interes svakog sakupljača drukčiji, potpuni albumi rijetko se nalaze, ali su svejedno predmet zanimanja sakupljača. Ivan ih ima nekoliko prilično očuvanih. Posebno je proučavao onaj što ga je složio Robert Aleksander, bankovni činovnik iz Varaždina, na svojem putu po Europi 1905. U svim je gradovima kupovao razglednice i marljivo ih slagao, te nazvao moje naučno putovanje. U Ivanovom znanstvenom putovanju kroz povijest hrvatske razglednice najzastupljeniji je dakako glavni grad. Zagrebačka zbirka je golema i vrlo vrijedna, nažalost malo tko je može vidjeti. A kako je dostatna za cijeli mali muzej, doktor Bogavčić se nada da će ga jednom u svojem gradu i otvoriti.